što se tiče današnjih prosvjeda sindikata, znači treba napomenuti da se radi o manjem dijelu sindikata, budući da veći dio sindikata, kao što ste mogli vidjeti prema njihovim izjavama u javnosti, ne podržava taj prosvjed i neće se odazvati tom prosvjedu i nastavljaju proces savjetovanja sa upravom Zagrebačkog holdinga. Ono što isto tako je činjenica da, ako govorimo o konkretnom brojci, ako govorimo o Zagrebačkom holdingu d.o.o., znači ne govorimo o razini grupe, nego Zagrebački holding d.o.o., da je trenutno, znači, krenulo se 544 radnika, sada je na tom popisu 477 radnika, da na tom popisu nema čistačica, da nema zaštitara i u tom smislu da su određeni, rekao bih, da ovaj proces savjetovanja je na neki način konstruktivan bio sa sindikatima i da se utvrđe doista o kojem se višku radnika radi, kako bi Zagrebački holding se stabilizirao, kako bi bio konačno stao na noge, kako bi se izvukao iz ovih dugova u kojima jest i kako bi pružao što kvalitetnije usluge građanima, što je i cilj Zagrebačkog holdinga.